naš Hrvoje Gunjač jutro se nalazi u muzeju na Kninskoj tvrđavi. Hrvoje će nam reći zašto i što ima tamo. Hrvoje, dobro jutro. Dobro jutro, evo, s Kninske tvrđave sa 48.000 četvornih metara, jedna od najvećih fortifikacijskih kompleksa u Europi, čiji su počeci negdje datiraju u 9. stoljeću. Dobro jutro, želim gospodinu Zvodimiru Jeliću, ravnatelju Kninskog muzeja. Dobro jutro vama i dobro jutro Hrvatskoj radioteleviziji i njenim gledateljima. Zapravo mi se nalazimo u nekadašnjem spremištu opreme i dvopeka, tako stoji u karti, u mapi Kninske tvrđave, a to je danas paviljon, odnosno dakle, odjel Kninskog muzeja, postav Domovinskog rata, Oluja 95. Evo, možete nam malo reći kako je zapravo koncipirao ovaj postav? Jeste, evo, možda prije toga samo da kažem da smo mi uspjeli u 134 dana od ruševnog objekta koji je bio, kao što kažete, skladište dvopeka za vrijeme Venecije, dakle, napraviti jedan postav Domovinskog rata koji je u svom sadržaju obuhvatio sve ono što je nužno za jednu prezentaciju, kako informativnu, tako i nadamo se edukativnu. Dakle, radovi su bili munjeviti kao i sama akcija koja je prezentirana. Radovi su bili munjeviti, tako da smo paralelno sa građevinskim radovima radili na ovom muzeološkom postavu. Sama koncepcija sadržava 7 cjelina. Prva cjelina je stvaranje suvremene Hrvatske države, gdje smo pokušali objasniti kako je u stvari nastala Hrvatska država kroz dokumente. Druga cjelina je agresija i okupacija Hrvatske. Treća je prognanički dan i prognanički život, koji obuhvaća ne samo Knin, nego u širem kontekstu. Nakon toga imamo operacije, vojno-redarske operacije koje su prethodile samoj Oluji. Iza toga imamo jednu cjelinu koja se zove Oluja, kronologija svih događaja. Iza toga znači geopolitička situacija, reakcije svijeta i tomu slično. I sedma cjelina je slava pobjede, dakle predsjednik Tuđman na Kninskoj tvrđavi, na Labu, na 344 metara visine gdje je podigao hrvatski strijeg i gdje je u principu završio rat. Evo, čuli smo, zapravo ovdje smo sada na ovom dijelu gdje je zapravo završena operacija Oluja. Ovo je zapravo samo prva faza, ima još ste zamislili drugu fazu. Sama ta činjenica da je muzej znači napravljen u to, tako kratkom vremenu, ostaje nekakve, da tako kažem, repove koje se u ovom trenutku ovdje ne vide. Ali to se u principu odnosi na digitalizaciju. Dakle, digitalizacija građe će biti u toj drugoj fazi. Mi se nadamo da ćemo za neko skoro vrijeme imati cijeli sustav kao što je touch screen, ulazak u menije, pod menije i tome slično, gdje će moći posjetitelj gledati sve ovo što vidi ovdje, a ući u dublje nekakve elemente koje ga interesiraju, recimo znakovlje ili borbena sredstva ili zrakoplovstvo i tome slično. I imamo još jednu treću implementaciju koja je takozvani povijesni stol generala Gotovine. On se ne nalazi ovdje, on se nalazi u vijećnici Kninskog muzeja. Taj bi se prostor uredio na jedan adekvatan način. Prostor bi se koristio za svakodnevni život, ali bio jedan dostojanstven prostor vezano za taj povijesni događaj. To je mjesto gdje je održan najčuveni briefing sastanak generala Gotovine sa zapovjednicima odmah nakon ulaska u Knin. Tako je, da, to je onaj poznati, dakle, sastanak koji je bio sa svim onim sudionicima koji su tada bili, koji su dali odgovore na sva ona pitanja koja je tada Knin imao, razaranje, programstvo i tome slično, uspostava nekakvog normalnog života, tako da nam je taj stol vrlo bitan u stvari jednog ovoga povijesnog stanovišta. On nema neku veliku umjetničku vrijednost, ali ima to povijesno značenje i svakako ćemo to iskoristiti vezano za kompletno sažimanje problema, postava, ako smijem tako reći, problema. Da. S ovim zapravo postavom vi ste napravili dvije stvari, osim što ste obnovili, dakle, ruševnu staru zgradu. Je, imamo dvije stvari. Naime, je ova zgrada koja je bila u ruševnom stanju, jedna je od još četiri zgrade koji kompleks Kninske tvrđave ima. Tako da u okviru turističke valorizacije samo kompleksa Kninske tvrđave mi u principu imamo što pokazati, tako da smo riješili i građevinski dio koji se dakle odnosi na uređenje same tvrđave, a i ovaj muzeološki koji znači prezentira Domovinski rat kao jednu od najsvjetlijih tekovina suvremene povijesti. I utjecali na turističku valorizaciju. Možete nam samo za kraj reći koliko je posjetitelja bilo od proslave obljetnice Oluja unatrag dva tjedna od kad je otvoren ovaj postav muzeja? Mi bilježimo od dana pobjede, dakle od prije dva tjedna i nešto, bilježimo
ima veliki veći broj posjetitelja, tako da mogu sad aproksimativno reći da smo, imamo veći broj posjeta u tom periodu nego cijeli 6. i 7. mjesec prije toga. Da li je to vrijeme, da li je to nešto, ili je to stvarno motiv dođe na tvrđavu, ja se nadam da je ovo zadnje. Evo, pozivnicom, dakle, da i vi dođete na Kninsku tvrđavu i posjetite ovaj postav Domovinskog rata Oluje 95. Srdačno vas pozdravljamo iz Knina, gospodine Jeliću, hvala vam. Hvala i vama. Pozdravljamo ekipu u Kninu. Eto, imamo jedan zanimljiv muzej koji možete posjetiti ako još niste bili na Kninskoj tvrđavi. Zašto ne iskoristiti priliku za jedan izlet da se malo više informiramo kako stvari stoje? Razgovarajući sa nekim ljudima koji su bili sudionici Domovinskog rata, kažu da nam malo nedostaje udžbenicima tih nekih osnovnih podataka. Evo dobrog prijedloga. Prvo je u pravom dobrom društvu. Uha, i plovi ovaj brod. Gusar iz Krke. Dobro jutro iz Kraljevskog grada sa Kraljevskog plovila. Evo, nalazimo se na splavi Kralj Zvonimir sa posadom koja je članovi ekološke udruge Krka iz Knina. Kapetan Srećko Kmetić, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Kapetane, gdje ste vi položili za kapetana? U Šibeniku, u Lučkoj kapetaniji Šibenike. Čekajte, sad je to kapetan duge, nije duge plovidbe, nego kratke, slane. Kapetan kratke plovidbe. Slane, slatke? Slatke vode, slatko. Evo, oznaka zapravo splavi je Sisak, jer nema kapetanije slatkovodne do tu, pa evo, već smo se mi nekako i dogovorili da ćemo pokrenuti inicijativu da i Knin dobije svoju slatkovodnu lučku kapetaniju, to bi onda bila prva u Dalmaciji, tako? Je, ovdje pod ingerencijom lučke kapetanije Sisak, sve slatke vode u Hrvatskoj. I evo, nalazimo se ovdje na rijeci Krki, lagano ovdje jedrimo. Gledaoci nažalost ne mogu vidjeti u pozadini grad Knin. Iza nas se vidi ovdje Dinara, ja se nadam i to. Moram malo paziti. Koliko je Krka plovna ovdje na ovom području? Pa Krka je plovna, zavisi za ovaj brod, ona je plovna, ona je ograničenog plovnog puta, ali je Krka plovna, na primjer, od svoga izvora do prvoga slapa sa kanuima ili sa kajacima, s tim što ulazimo poslije toga u nacionalni park. Aha, ovaj dio je zaštićen. Koliko dugo zapravo ova splav plovi i koliki je interes za njim? Splav plovi jedno mjesec i pol dana, što je ovako to krenulo, a inače je napravljen pa tu negdje oko prije pola godine. Jesu i još zainteresirani ljudi? Je, ljudi su zainteresirani. Ovo je nažalost došlo malo pred kraj turističke sezone, s tim što mi ovdje imamo sezonu, mi nismo vezani kao na moru sa cijelom godinom, jednostavno mi smo ovdje vezani kad je Krka plovna, mi možemo ploviti cijele godine. Samo... Evo, jedan od ljudi zaslužnih zašto je Krka plovna je Robert Miloš, član udruge. Također, dobro jutro. Dobro jutro. Zaslužni ste zato što čistite Krku, dakle, ima li posla, koliko ima smeća u Krku? To ne može se opisati koliko posla ima. Stvarno ima posla za naredni sad, na primjer, 10 godina. Što nađete sve u Krki? Najviše guma, šporeta, robe, cipela, svašta. Znači, u ovoj rijeci koja zapravo je većim svojim tijekom nacionalni park. Jeste. I to sve ljudi bacaju. Ovo je druga godina koju radimo na ovom projektu čišćenja od ove godine i rijeke i Butižnice. Evo, idemo sad do šefice, iako do duše tajnice udruge, ali znate kako je, žena je, evo ovdje možemo reći na drži tri kantuna ovog plovila, jer ipak ovo ima uglove za razliku od naših brodova dole na moru. Dobro jutro Ingi Kukolj, tajnici ekološke udruge Krka Knin. Dobro jutro, lijepi pozdrav vama, svim gledateljima iz grada na sedam rijeka, iz grada gdje izvire rijeka Krka ispod prekrasnog slapa Krčić, iz grada odakle se kreće na najviši vrh Hrvatske, iz grada sa prekrasnom tvrđavom, sve sam rekla, pozdrav iz Knina. Dobro, znači ova splav isto također dio toga turističke ponude, odnosno unapređenja. Tako je. Već godinama ekološka udruga osim na zaštite okoliša radimo i na poticanju i razvoju turizma u gradu Kninu. Krenulo je. Moramo reći da je krenulo u suradnji sa gradom Kninom i sa našim projektima i drugim institucijama kreće. Ovaj splav je jedan od projekata. Naša udruga radi brojne druge. Pozivamo evo sve građane i turiste i turističke agencije da uvrste i ovaj splav i inače drugu ponudu grada Knina, da se za Knin ne čuje samo za 5. i 8. nego da se Evo sad ćemo vidjeti, vidi iznad nas je i Kninska tvrđava, odnosno u pozadini gdje smo bili u prvom javljanju, evo vidi se
malo i šaš, vide se i patkice, dakle doista predivna priroda. Na ovo će se splavi moći ploviti i za manifestacije, za vrijeme manifestacije i to jubilarne koje pripremate za kraj kolovoza. Tako? Tako je, naš popularni festival ruralne kulture FRK jubilarni 10. ove godine, gdje zajedno kroz dva dana 28. i 29. objedinimo svu turističku ponudu grada Knina. Znači vožnja čamcima, vožnja splavom, izlaganje poljoprivrednih proizvoda, kulturni program, jahanje konji, magarci, igranje tradicionalnih igri. Zapravo ove godine je jubilarni 10. a cilj nam je da se takvi festivali dešavaju zapravo preko ljetnog perioda, bar jednom mjesečno u Kninu. Evo, pozivam svim građanima da dođu 28. 29. u Knin. Dakle, 28. 29. kolovoza, trk na FRK, jubilarni 10. A evo mi lagano plovimo prema Kninu, nizvodno prema Atlagića mostu i sjedištu Ekološke udruge Krka. Pozdrav vam iz Knina. Hvala Hrvoje i hvala na ovim prelijepim kadrovima. To je super vožnja. Vidi ovo divota. Kninska tvrđava, Krka je plovna, imamo kapetana. Čista. Sigurni smo. Biće čišća ako ljudi prestanu bacati sve ovo što je nabrojao sugovornik. Pa se nekako smiri čovjek kad gleda ovakvu prirodu.